Također moram pohvaliti rad gospodina Brusača i moju angažiranost da je cijela priča prošle godine s Pranda u festivalom urodila plodom. Govori to da je Ministarstvo kulture prošle godine prenamijenilo sredstva koja sam ja trebao iskoristiti za snimanje jednog CD-a u Zagrebačkoj katedrali. Kao što znamo, podres je uništio i Zagrebačku katedralu i sve crkve u centru Zagreba. I Ministarstvo kulture je odobrilo da taj, da taj e, novac naprosto prenamijenimo za nešto drugo. A snimili smo zapravo master na Miholjačkim orguljama. Master je znači priprema za izdavanje samog CD-a. Kroacija rekord se to e, podržala i prihvatila. I jedno našo smo vam osobno jako ponosni, našo svi skupa možemo biti ponosni da ove godine, tijekom znači 2021. godine, točno ne znam kad, Kroacija Rekord će izdati CD koji je snimljen znači na Miholjačkim orguljama, kojeg sam ja snimio, na kom sam odsvirao naravno one sladatelje koji se mogu odsvirati na tim orguljama iz određenog zaokruženog stilskog razdoblja, nešto ima i hrvatskih anonimusa iz 18. stoljeća i naravno kad CD izađe, vjerujem da ćemo tada napraviti opet jednu posebnu tiskovnu konferenciju i jedan termin posvetiti samom izdavanju CD-a. Malo koja sredina, osim Zagreba i još možda nekog grada se može ponositi sa, da je imala priliku dobiti nosač zvuka. CD-ove klasične glazbe nisu komercijalnog tipa, na njima nema profita i zarade, ali svi skupa možemo biti ponosni što takav jedan CD postaje idealna audio priča, audio razlenica jedne male sredine kao što je Donji Miholjac i kao takav putuje svijetom i zapravo pri, glazbom priča priču o jednom malom mjestu. Ja vas ovim putem sve skupa pozdravljam, uvjeren sam da ćemo se vidjeti ne samo na mom koncertu, srećemo se i na drugim koncertima. Ponovo čestitam svima skupa koji su prepoznali vrijednost ovog projekta, zahvaljujem se i Osječko-Barenskoj županiji i turističkoj zajednici. I ništa drugo nam ne preostaje nego da u čim većem broju pohodimo koncerte, da uživamo u koncertima, naročito Miholjčani i svi oni gosti koji dođu iz drugih gradova, Osijeka, Našica, da jednostavno uživaju u zaista predivnom i originalnom programu kojeg smo, kojeg smo svi skupa pripremili za ovo drugo izdanje Prandao Festivala.